U današnjoj emisiji razmatramo otkrića i događaje koji bi, ukoliko se ostvare, mogli zauvijek promijeniti svijet u kome živimo. Jedan od njih je nuklearni rat, koji je danas zamisliv samo kao lokalni sukob, ali i on bi mogao prerasti u svjetsku noćnu moru. Kraj hladnog rata i nastojanja da se pod nadzor dovede atomsko oružje smanjili su prijetnju svjetskog nuklearnog uništenja. Ali neki narodi jednostavno ne žele pristati na suradnju i nastavljaju provoditi neprijateljsku politiku prema susjedima koja bi mogla prerasti u rat. Zbog toga je prijetnja nuklearnog sukoba i dalje realna. Jedna jedina detonacija mogla bi nanijeti stravične žrtve i to na nekoliko načina. Eksplozija u Hirošimi, po snazi jednaka detonaciji 15 kilotona TNT-a, stvorila je vjetrove supersonične brzine koji su betonske građevine sravnili sa zemljom. Vrućina stvorena eksplozijom spržila je sav život unutar radijusa od 1 kilometra oko mjesta eksplozije. Ljudi koji su se zatekli na mnogo udaljenijim mjestima poslije su podlegli radioaktivnom otrovanju i raku. No globalni učinak nuklearnih eksplozija osjetio bi se kad bi eksplodiralo nekoliko tuceta projektila, no to bi bilo moguće kad bi se zaratili Pakistan i Indija. Neki su znanstvenici izradili modele kojima su pokazali da bi cijeli svijet snosio posljedice takvog lokalnog sukoba. U tim modelima pretpostavili su da bi ove zemlje potpuno iskoristile svoje nuklearne arsenale, koji sadržavaju oko 100 bombi veličine one detonirane u Hirošimi. U takvom bi ratu smrtno stradalo 20 milijuna ljudi, i to zato što bi eksplozije u atmosferu izbacile 5 milijuna kubičnih metara čađe. Te bi čestice, raznošene vjetrovima i strujama, za tjedan dana obuhvatile cijeli svijet, po njemu se slegle za 2 mjeseca. Pomračeno nebo spriječilo bi prolaz sunčeve svjetlosti i poremetilo opskrbu hranom u sljedećih 10 godina. Od gladi kao posljedice tih poremećaja umrlo bi 1 milijardu ljudi, koliko danas živi zahvaljujući marginalnim izvorima hrane. Ovo je mračan scenarij, ali ima svijetlu točku. Naime, svijest o tome kako naša vrsta mora biti dovoljno odgovorna i spriječiti takav događaj koji je sposoban promijeniti cijeli svijet. My guess is that pineapple is more macho than a knife. Sì, correcto. Pineapple es más macho que knife. La segunda pregunta. ¿Qué es más macho? ¿Laipa o school bus? Viper. No. Na kraju današnje emisije, u kojoj govorimo o znanstvenim i tehnološkim trendovima koje se očekuje u neposrednoj budućnosti, bit će riječi o stvaranju umjetnog života. Riječ je o mogućnostima sintetičke biologije, koja je već danas realnost. Sintetička biologija u stanju je zasad mijenjati organizme, no može li neživu tvar pretvoriti u živu? I je li to uopće potrebno? Znanstvenik ulijeva nekoliko kemikalija u posudicu koja već ključa mihurićima. Dobro je protrese, kako bi se sastojci što bolje pomiješali. Sastojci međusobno reagiraju i nastaje nov život. Tako barem izgleda stvaranje novog sintetičkog života u popularnoj kolektivnoj mašti. Daleko je to od stvarnosti. Istraživači koji ozbiljno rade na ovom području nisu toliko zainteresirani za to da ožive neživu tvar. U biti, i dalje su vrlo daleko od shvaćanja osnovnih procesa koji bi mogli navesti inertne, neusmjerene sastojke da se spoje u žive samoreplicirajuće stanice. Poznati pokus Millera i Urija, proveden 1952. u kojem su iz primordijalnog mulja nastale aminokiseline, ni danas nije jednostavno ponoviti. Današnja sintetička biologija zapravo se bavi modifikacijom postojećih organizama. Možemo ju zamisliti kao genetički inženjering na steroidima. Umjesto da zamijene jedan gen, sintetički biolozi modificiraju velike nakupine gena ili cijele genome. Promjena u DNK može prisiliti organizme da proizvode kemikalije i goriva, pa čak i lijekove. Ti ljudi konstruiraju od samoga početka naredbu koju živi organizam treba provesti i dodaju je nečemu već živom, te istodobno zamjenjuju prirodan skup naredbi s kojima je taj živi organizam rođen. Upravo zbog toga što je takvo što moguće, mnogi znanstvenici ne vide svrhu u zamjeni postojeće stanice onom koju je stvorio čovjek. Da biste stvorili nešto slično postojećoj stanici, možete upotrijebiti i sličnu, već postojeću stanicu, pojašnjava genetičar George Church s Harvarda.
a manipulacija genomima proširena je toliko da se njome mogu baviti i gimnazijalci. U biti, sintetička biologija bavi se primjenom inženjerskih metoda u biologiji. Zamislite svijet u kojem je bambus programiran da izraste u sjedalicu, umjesto da se mehaničkom ili ljudskom intervencijom preoblikuje u taj predmet. Zamislite svijet u kojem solarni paneli napajaju kuće električnom strujom, ili drveće koje u svojim srčikama stvara dizel gorivo, ili biološke sustave redizajnirane tako da uklanjaju polutante ili da žive u promijenjenim klimatskim uvjetima. Reprogramirane bakterije mogle bi čak ulaziti u naša tijela da ih liječe ili preuzeti funkciju vojske živih liječnika koji bi inače zato bili potrebni. U načelu, sve što se proizvodi može se proizvoditi biološki, kaže Church. To se već i ostvaruje, premda je u začetku. Enzimi mikroba koji žive na visokim temperaturama koriste se u deterđentima. Sada su redizajnirani da djeluju i u hladnoj vodi i time štede energiju koja se koristila za zagrijavanje vode. Sintetička biologija će temeljno promijeniti način na koji stvaramo sve u sljedećih 100 godina. Barem tako predviđa David Rejewski, direktor centra Woodrow Wilson iz Washingtona. Već danas znamo proizvesti tvar u biološki relevantnim razmjerima. Ta se promjena može usporediti s industrijskom revolucijom. S velikim obećanjima dolaze i veliki rizici, naime u obliku modificiranih organizama koji bi mogli pobjeći iz laboratorija. Većina takvih stvorenja ne bi danas mogla preživjeti izvan laboratorijskih uvjeta, ali u budućnosti bi više usavršene kreature to mogle. Stoga sintetički biolozi očekuju kako će biti potrebno stvoriti razne prepreke i sigurnosne sustave koji će se strogo ugrađivati i poštivati. Kako, na primjer, sekvenca u novostvorenom genetskom kodu koja je sposobna za autodestrukciju ne bi izmaknula nadzoru. Upravo zato što su znanstvenici u stanju potpuno preoblikovati organizme na genetskoj razini, mogu ih također izolirati od drugih prirodnih sustava. Andy kaže, možemo ih brzo uništiti. Ima onih koji pokušavaju rekreirati život. Carol Lartigue s instituta Craiga Ventera uspjela je stvoriti genom bakterije od samog početka i čak pretvoriti jedan tip mikroba u drugi. Istraživači su također stvorili sintetičke organele, pa i potpuno novi organel, takozvani sintozom, koji stvara enzime za sintetičku biologiju. Čini se da će život stvoren u laboratoriju nastati u vrlo skoroj budućnosti. Takav razvoj događaja još uvijek neće značiti da će znanstvenici shvatiti kako je nastao život na Zemlji, ali mogao bi izazvati strah od mogućnosti koje posjeduju. S druge strane, svakako će transformirati naše razumijevanje živoga svijeta. Korist od ovoga znanja mogla bi se upotrijebiti da našu civilizaciju pretvorimo u partnerstvo s drugim životnim oblicima na Zemlji, i to na molekularnoj razini, da proizvodimo materijale, energiju i hranu, a da pritom ne štetimo drugim ekosustavima. Andy zaključuje, nadam se da ćemo uspostaviti ravnotežu s drugim živim bićima na Zemlji na način koji će se znatno razlikovati od onoga na koji danas interveniramo u prirodu. Slušali ste Doba znanosti. U današnjoj emisiji, posljednjoj iz ovog ciklusa, objavili smo tekst o otkrićima do kojih bi moglo doći u neposrednoj budućnosti, a imala bi moć promijeniti naše shvaćanje svijeta, tehnologiju kojom se služimo, ili pak bitno izmijeniti naš svakodnevni život. Tonski snimio Krešimir Horvat. Tekst čitali Ana Marija Štorga i Ivan Kojundžić.